Lijep pozdrav svima, moje ime je Lucijan Davidović. Aktivno se bavim gimnastikom posljednjih 15 godina, a danas ću vam pokazati nekoliko vježbi koje možete učiniti u uredu kako bi se pripremili za dan, zagrijali tijelo i malo ga probudili. Dugotrajno sjedenje nam uvelike povećava rizik od razvoja kardiovaskularnih bolesti, dijabetesa tipa 2 ili pretilosti. Također, ukoliko sjedite više od 8 sati dnevno, a uz to nemate nekakvu fizičku aktivnost, to vam je jednako štetno kao pušenje. Za početak, ustanite se iz stolice. Nađite si nekakav prostor s ova 2-3 kvadrata gdje ćemo vježbati. Ne treba nam previše prostora, ovo je sasvim dovoljno. Za početak jedna vrlo jednostavna vježba, samo hodajte na mjestu. Znači lagano hodanje na mjestu 30 sekundi da se razbudimo, da pripremimo tijelo na daljnji rad. Ukoliko vam je to prejednostavno i želite više, možete lagano marširati na mjestu. A za one kojima je to prejednostavno, možete i džogirati. Znači što god vama odgovara. Bitno je da u svakom trenutku slušate svoje tijelo i prilagodite se njemu, njegovim zahtjevima. To bi bilo dovoljno. Idemo dalje. Sljedeća vježba, znači ruke uz uši i privlačimo ruke prema koljenima. Na izmjence, jedna pa druga noga, 20 puta. Ukoliko vam je tempo prebrz, slobodno usporite. Znači prilagodite se svom tijelu i slušajte ga. Najbitnije je da odradite onoliko ponavljanja koliko je potrebno, ali brzina nam nije bitna u ovom trenutku. Sjajno. Sada kada smo malo zagrijali tijelo, kada je srce počelo kucati, krvne žile nam se lagano pripremile za rad, idemo dalje. Raširite ruke, raskoračni stav i dlanovima nastavimo dotaknuti unutrašnji brid stopala. Pogled za rukama. 20 puta. Ukoliko je to preteško, možemo jednostavniju, znači sa dlanovima na naša koljena. Nastavite držati leđa što je ispravnije moguće i samo polako. Znači, ili na stopala, unutrašnji brid ili na koljena. Sjajno. Sljedeća vježba, raskoračni stav. Prednju nogu malo pogrčimo, stražna je ispružena, ruke u zrak i koljenima udaramo u dlanove. 5 puta ponoviti, a mjesto sudara nam je otprilike u ravnini kukova. Sjajno. Idemo na drugu stranu. Znači opet. Znači, sva težina tijela nam je na prednjoj nozi, stražnja noga je ispružena, leđa ravna, ruke gore i 1, 2, 3, 4, 5. Sad sam se ja već lagano umorio, vjerujem i vi. Možemo dalje. Znači, raširimo ruke i laktovima na koljena. 20 puta. Opet, ukoliko je preteško, usporite tempo. Ovo je sjajna vježba jer uključuje sve mišiće tijela. Ukoliko trebate mali odmor, predahnite 10 sekundi, nigdje se ne žurimo. Dišite duboko, dajte tijelu da se odmori. I za kraj, jedna vježba, znači čučnjevi. Raširimo ruke, lagani raskoračni stav i čučanj, ruke ispred. 8 ponavljanja. Nastavite da stalno držite leđa uspravno, znači da su u svakom trenutku leđa ravna. I kada se podignete, malo stisnite lopatice kao da nastavite zadržati kemijsku. Tako ćemo uključiti i mišiće leđa. 6, 7, 8. Sjajno. Prije nego što završimo, trebamo se još malo istegnuti. Ruka uz uši, pogled na stranu i istegnuti trup koliko ide. Svaka strana 3 do 5 puta. Sjajno. To bi bilo sve za danas. Zapamtite, slušajte svoje tijelo, radite koliko možete, tempom, brzinom koju možete i ono što je najvažnije, vježbajte zdravo, ostanite zdravi.